Dobar dan, trenutno centar 112, izvolite. Iz minute u minutu u centru 112 zvone telefoni dnevno i po nekoliko stotina puta, pozivi najčešće zahtijevaju brzi odgovor operatera i hitnu reakciju žurnih službi. Upravo sad je bila još jedna prometna nesreća, znači imali smo dvije prometne nesreće, jedno narušavanje javnog reda, to je nasilje u obitelji, uglavnom pozivi za hitno. Željko je na ovome poslu 15 godina, zna kaže biti vrlo stresno, a ključna je staloženost i brzina reakcije. Moraš pitati što, gdje, kada. Uglavnom najvažnije je li ima ozlijeđeni osoba i to prvo riješiti, a onda ovo dalje sve ide normalno. Svojim tijekom, nije nekakav problem to. To se nauči. A stresno je dosta zato što se ne znaš nikad kad se javljaš na poziv što će se s druge strane, što tko će nazvati, što će tražiti. Tako da je s te strane dosta stresno, ali uglavnom i to smo već naučili. Jedinstveni europski broj 112 za djelovanje žurnih službi uveden je u Hrvatskoj operativnu funkciju na dan službenog obilježavanja broja 112 11.2. U početku je bio pod okriljem Državne uprave za zaštitu i spašavanje, a danas je dio ravnateljstva civilne zaštite MUP-a Hrvatske. Od onih samih početaka do sada sustav se bitno unaprijedio. Osim redovnih zadaća koje obavljamo i zadaće potpore operativnim snagama u akcijama traganja, spašavanja, zaštite pučanstva. Samo Osječki centar u normalnom danu zapremi 200-tinjak poziva građana. U slučaju neke nepogode ili loših biometeoroloških prilika bude ih i do 800 dnevno, a u vrijeme korone znalo ih je biti i po 1500. Ukupno u prošloj godini zabilježeno ih je 62 tisuće. 32 tisuće su bili namjenski pozivi. Iz tih poziva su izašli određeni događaj koji su se morali sanirati. Imali smo oko 5000 složenih događaja, to su prvenstveno događaji, znači gdje su djeluje dvije ili više službi kao što je policija, vatrogasci, hitna medicinska pomoć, gorska služba spašavanja, Crveni križ eventualno. Svi ti podaci prezentirani su i na sastanku službi civilne zaštite u povodu dana obilježavanja europskog broja 112 i 18. godišnjice djelovanja u Hrvatskoj, a kako sustav funkcionira uvjerili su se i osnovnoškolci Osječke škole Vladimira Becića koji su posjetili Osječki centar. Posebno im je zanimljivo bilo nazvati broj i vježbati moguće stvarne scenarije. Dobar dan. 112, izvolite. Imamo jednu prometnu nesreću između dva auta u ulici Augusta Cesarca. U kojem mjestu? U Osijeku. U Osijeku. Ima li ozlijeđeni, da li vidiš ovoga? Nema ozlijeđenih. Nema ozlijeđenih. Hvala ti lijepo, evo pozvat ćemo policiju. Nema na čemu. Doviđenja. Doviđenja. Važnost broja i našim sugrađanima, ali i svim žurnim službama je zaista velika. Pokazalo se to, evo unazad, i nekoliko godina gdje su učestalije krize, od zdravstvenih kriza do elementarnih nepogoda, koliko nam 112 znači kada čovjek u kriznoj situaciji, možda i u panici, ne mora razmišljati od zdravstvene službe, vatrogasnog broja, policije, nego evo jednostavno nazove 112 i dobije, pruži mu se sva usluga koju čovjek u jednoj kriznoj situaciji treba. Inače, na razini cijele Hrvatske godišnje prema broju 112 bude upućeno oko 2 milijuna poziva.